Pozdrav, ja sam inspektor Antonio i danas na pregledu imamo Volkswagen Polo iz 2018. godine s 1.6 dizelskim motorom i prijeđenom 71.000 km. Polo nam dolazi u Comfort Line paketu opreme. Imamo prednje parking senzore, svjetla za maglu te dnevna LED svjetla. Polo nam dolazi s aluminijskim naplacima, kočnice i diskovi su u redu. Vozilo smo provjerili našim uređajem za mjerenje debljine laka. Limarijski jako uredno na autić. Imamo stražnje parking senzore. Jedno manje oštećenje na stražnjem desnom batobranu. Odličan gradski autić, pouzdanog motora, male potrošnje. Mehanički mjenjač 5 brzina. Sada ćemo malo prijeći na unutrašnjost vozila. Jako dobro uščuvano. Sjedala nisu poderana niti oštećena. Kako jedno tako i drugo. Sjediš naslon za ruku. Vozačevo sjedalo podesiva po visini. Sva četiri podizača stakla su nam na struju, te su retrovizori također električno podesivi i grijani. Kožni multifunkcionalni upravljač sa tempomatom, volan u jako dobrom stanju. Sada ćemo malo upaliti vozilo. Na kontrolnoj ploči ne svijetli nam nikakve greške. Vozilo smo također provjerili dijagnostički sve u redu. Multimedija na dodir sa navigacijom. Sve radi, klima uređaj, parking senzori su u funkciji, motor radi tiho i mirno, odlično se vozi. Stražnji dio unutrašnjosti također jako dobro uščuvan, sjedala uredna, isto to možemo reći i za GPEK. Nema tragova potrošenosti. Vozilo nam dolazi sa kompaktnim rezervnim kotačem i dizalicom i alatom. Vozilo je dostupno na Neostar platformi, te ga možete rezervirati putem Neostar aplikacije. Neo inspektori će vam na probnoj vožnji pomoći u odluci o kupnji vozila. Vozilo se može financirati putem leasinga, te dolazi uz 12-mjesečno Neostar jamstvo.